poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobro nam došli u podcast Hrvatske stranke prava, Bog i Hrvati. Iskreno se nadam da smo vam malo nedostajali, a razlog tome je to što u zadnjih mjesec dana imam osjećaj da se zemlja ispod naših noga malo uzburkala. Svi se pitaju zašto pravaši šute. A u biti ne moraju pravaši biti svakom loncu poklopac, nama su bitnije teme. Ali ćemo se ipak mi u ovoj emisiji malo osvrnuti jednim dijelom na prošlost, jednim dijelom na sadašnjost, da bismo mogli točnije i sigurnije ići u budućnost. Vezana na tu temu, večera sam goste doveo doktora znanosti Krešimira Bušića, ono što je meni bitnije od svega, našega pravaša. Krešo, dobro ti večer i drago mi je da se odazvao da sudjeluješ u našoj emisiji. Drago mi je, prijatelju Jozo, da smo ovdje zajedno i ja ću isto naše gledatelje pozdraviti sa pravaškim pozdravom, Bog i Hrvati. Ako uzmemo nakon 164 godine duge tradicije pravaštva, mene zanima što je ostalo danas od pravaštva. Što je ostalo danas od pravaštva, to je krucijalno pitanje današnje političke scene u Hrvatskoj, gdje se brojni pojedinci pa i političke stranke kite pravaškim nasljeđem, a da nisu članovi, što je paradoks, Hrvatske stranke prava. Gotovo da ni nema današnje političke stranke od desnog centra prema stožernoj desnici. Ja volim pozicionirati pravaštvo, odnosno Hrvatsku stranku prava na stožernu desnicu, ne na ekstremnu desnicu, nego baš na stožernu desnicu, u sredini, znači između onoga što neki za nas govore da smo ekstremisti, a drugi opet se u centru plaše i bježe više prema nekom liberalnom programu. Znači, današnja stranka prava, odnosno današnje pravaštvo, bi se trebalo nalaziti upravo u toj nekoj sredini, u toj stožernoj desnici, toj središnjoj desnici, a kažem, mnoge stranke koje se danas pozivaju na desnicu baštine ili su nekad bili članovi Hrvatske stranke prava. Gotovo kažem da ni nema stranke koja se ne poziva na našu pravašku prošlost. A šta mi možemo onda reći da mi baštinimo od Hrvatske stranke prava? U biti, zašto to govorim? Recimo, ljudi bez baštine su relativno siromašni ljudi. Mi sad kad gledamo te novo nastale stranke koje su jednim dijelom nastalom raspadom partije, vole se kititi našim cvijećem. Mene zanima šta je to točno naša baština. Znači, jednu emisiju ćemo napraviti o socijalnom nauku Katoličke crkve, da se zna da smo mi tu već 100 godina prisustili s takvim temama, ali daj kao povjesničar malo na opširnije reći što je to doista naša baština, čime se mi trebamo ponositi, čega se moramo, s čime se trebamo dičiti, a što drugi nemaju. Znači, ja gledajući prostor oko nas i te političke opcije koje su se pojavile u zadnje godinu, 2, 3, oni u biti isto oca domovine zovu Antu Starčevića, ali oni imaju još jednog oca, naravno mi nemamo. Pa daj molim te onu temeljnu razliku između nas pravaštva i naše baštine i njihove baštine, u biti oni rade, što bi ja rekao, neku malu kopiju nas. Točno, lijepo je ovo što si rekao da je to baština. A čim kažemo riječ baština, onda odmah se povezujemo sa nekom tradicijom, sa nekom kulturom, a ja bih rekao sa identitetom. Identitet Hrvatske stranke prava je upravo pozivanje na hrvatsko naravno i povijesno pravo. Znači, temelj Hrvatske stranke prava od Sabora 1861. godine pa do današnjeg dana je pravo hrvatskog naroda za ostvarivanje svoje države. Pravaši, prije svega otac domovine, kako si lijepo rekao, da je on naš temeljitelj, dr. Ante Starčević, je znao reći
da pravaši moraju biti stekliši. Znači, dosljedno se boriti za prava hrvatskog naroda na slobodu i samostalnu Hrvatsku državu. Kroz cijelu povijest pravaštva, svi uglednici Hrvatske stranke prava, bilo da je riječ o kulturnim djelatnicima, a mi smo imali u pravaštvu niz kulturnih djelatnika, književnika, recimo Eugen Kumičić, Antun Gustav Matoš ili Kozarci u Vinkovcima, Josip Kozarac, svi su oni pripadali jednoj velikoj pravaškoj obitelji. U političkom smislu oni su uvijek kritizirali odnos drugih prema hrvatskoj državnosti. Kad kažem drugih, prije svega mislim na državu, Habsbursku monarhiju, odnosno Austro-Ugarsku monarhiju, koji su gledali Mađari i Austrijanci svoje interese, ali isto tako još i prije osnivanja Hrvatske stranke prava tu se uplela i ideologija Kraljevine Srbije, odnosno tada još Kneževine Srbije, koja je postupno željela hrvatske nacionalne teritorije i sa strane kulturne ideologije Vuka Stefanovića Karadžića, a pogotovo sa tajnim planovima Garašanenovim načrtanijem koji i želi teritorijalno širenje na područje hrvatskih zemalja. To je pravaš, znači mora biti stekliš. On mora biti čvrsto, odlučno u obrani hrvatskih nacionalnih interesa. I kulturnih, i gospodarskih, a onda sve zajedno i političkih interesa. Kad govorimo o baštini, ja vas ipak vratio dok nismo prešli na druga pitanja. Nama je otac domovine ostavio 36 naputaka. To je naša temeljna baština, a s druge strane možemo mi reći da nas ta baština danas ne samo obvezuje, nego i koči. Ja ću samo napomenuti jedno od tih pravila gdje on kaže pravaš je dužan u politici svoje mjesto dati nekome koji bolje od njega. Sve za dobrobit vlastitog naroda. S današnje točke to gledaju, to izgleda skoro ludilo. Znači kako danas nekome u politici reći kad se svi guraju, gaze po mrtvima, svaki svakome, neprijatelj država je nitko i ništa jer mi Hrvati očito nemamo nikakav nacionalni projekat ni plan jer svi se vrtimo u krug. Sad mene zanima ta naša baština, jer ona nas sputava u politici, jer to je ipak ideologija, to nije ovo što mi danas smatramo politikom. Znači politika Ante Starčevića kosi se s politikom 2025. godine. Ja mislim da kad bi mi prihvatili Antu Starčevića u njegovom temeljnom filozofsko-političkom promišljanju, onda bi prije svega morali od njega prihvatiti njegovo činoređe i čudoređe. Ovo što si rekao da mi imamo kao pravaši naputke kako se moramo ponašati, a i onda po tim naputcima i vidimo ko se može smatrati uopće pravašem, po tome točno znamo da onaj ko nije moralan, znači ko nije čudoredan, i onaj ko nije spreman raditi za dobrobit hrvatskog naroda i hrvatske države, nego radi u korist tuđih stranih interesa, bilo da je u prošlosti to dok je Starčević bio živ se radilo za mađarske, austrijske ili srpsko-jugoslavenske interese, bilo danas za neke druge ideologije, odnosno državne cjeline, kao što je Europska unija ili opet za neke druge strane interese nekih drugih država, taj ne može se smatrati pravaš. Taj ne samo da se ne može smatrati pravaš, on sigurno po Starčeviću nikad ne bi bio ni blizu Hrvatske stranke prava. Ali takvi ni ne ulaze u Hrvatsku stranku prava. U Hrvatskoj stranci prava su
domoljubi, patrioti koji, kažem, i svojim moralom i svojim radom žele boljitak ovome narodu, hrvatskom narodu. Reci mi, kako je stanje danas u pravaštvu? Znači, mislim na malo širem planu. Mi često znamo reći da je hrvatski narod pravaški narod. Pa u jednu ruku bi to moglo i proći ako uzmemo našu pravašku povijest. Ali danas naši Hrvati koji se osjećaju pravaši, koji se smatraju pravašima, jednostavno ne znaju jer su zalutali. Znači, Hrvatska stranka prava kao temelj pravaštva pokušava očistiti taj nered je nametnut nama sa strane. Normalno, zamislite da sad imamo HDZ 1, HDZ 2, HDZ 3, pa tako do 10, a nama samo što nisu do 10 nabrojali pravaške stranke. Mene sad zanima kako je uopće stanje danas u pravaštvu. Ako uzmemo sve opću sliku, i političku, i ovu, što bi ja rekao, iz puka, kako puk gleda danas na pravaštvo? Ako bi gledali... Zbunjeni su sigurni. Da. Sigurno sa pojavom više pravaških stranaka narod će biti zbunjen i tražit će koja je to prava stranka, koja je ovo što sam rekao stožerna stranka na pravaškoj sceni. Ja smatram da je to samo jedna stranka s ova naša 3 sveta slova, Hrvatska stranka prava. A sve ove stranke koje imaju sufikse i prefikse ili koji danas imaju neka druga imena, a nazivaju se sljednicama pravaštva, to su derivati koji unose dosta nejasnoća u javnost i zato ne treba čuditi da stranka prava, a i pojedinci koji danas prije svega u javnim medijima govore o pravaštvu, govore samo u negativnom kontekstu. Jedan razlog je upravo i ta raslojenost, odnosno heterogenost pravaškog pokreta. Vi ćete naći i danas masu pojedinaca iz različitih konzervativnih ili suverenističkih stranaka koji će reći ja sam bio u Hrvatskoj stranci prava, ali ja sam danas suvremeniji i moderniji. Po čemu bi bilo koji suverenist ili bilo koji konzervativac u nekoj drugoj stranci bio veći u današnje vrijeme patriot od bilo kojega člana Hrvatske stranke prava. Licitira se sa Hrvatskom strankom prava i stvara se negativna percepcija u medijima u Hrvatskoj stranci prava. Razlog tomu je prije svega u jednom animozitetu koji je prenesen iz bivšeg sustava, iz doba komunističke Jugoslavije, kada stranka prava je bila apsolutno prešućena. Starčević se spominjao samo u rijetkim prilikama, a pravaštvo kao ideologija je proglašena za radikalni nacionalizam. I to kad nekog ocrniš i kad mu nametneš stereotipe, a danas u javnom diskursu ima niz stereotipa o pravaštvu i Hrvatskoj stranci prava, a i namjerno se izvlače oni pojedinci koji će svojim bukačenjem u javnosti prikazivati sasvim jedan drugi, a ne onaj temeljni pravaški moral i pravaški rad. Dobro, ajde da mi sad ostanemo tu nedorečeni, a to je u biti bilo meni na umu jedno sljedeće pitanje. Ko sve mora biti pravaš? Ako se sad vratimo i pogledamo kroz prizmu oca domovine, ja ne poznajem sve, ali recimo spomenut ćemo jednog Kleminca. Da li on može kroz prizmu oca domovine smatrati se pravaštvo? Znači, pravaštvo je bila kuća, dom intelektualaca. Meni kao pravašu neprijatno kad vidi njegove nastupe. Njegov način promoviranja. Ljudi pitaju je li on vaš? Ja ne znam šta bi im odgovorio.
Pazi, on u temelju nije naš, jer se ponaša i agresivno, i neodgovorno, i nekulturno, neću koristiti druge epitete, ali činjenica je, evo, ja te sad pitam, ko se može smatrati pravašom, ali govorimo po onim pravaškim načelima kakav je utemeljio Otac Domovine. Znači, da mi jednom našim gledateljima kažemo, pravaš mora biti to, takav, a ne ovakav. Da jednom raščistimo žito od kukolja. Već u svojem pitanju si dao i djelomice odgovor. A ja sam već u prethodnim odgovorima naglasio što je temelj pravaštva. I taj temelj upravo se i negira, a i čak je i dosta često, pa i od vodećih političkih osoba u hrvatskom društvu, od nastanka Hrvatske države na ovamo, proglašen za ono što u biti smeta suvremenoj hrvatskoj demokraciji, a to je to steklištvo. Steklištvo je pojam koje jednostavno, kad je Ante Starčević rekao pravaš mora biti stekliš, znači on mora biti činoredan i čudoredan, on mora biti moralan, on mora biti intelektualan, ali on mora svim svojim bićem dati doprinos razvoju hrvatskog društva. Kad govorimo o današnjem hrvatskom društvu, znači pravaš mora dati doprinos stabilnosti Hrvatske države, razvoju Hrvatske države, ugledu Hrvatske države. Svi koji rade kontra toga, ako rade kontra toga, oni ne mogu se smatrati pravaštvom. Pojedinci, ja ću navesti, mi smo i nedavno imali gospodina Ninu Raspudića koji je upravo istaknuo steklištvo kao manu Hrvatske stranke prava od Starčevića na ovo. Prije toga je i dr. Franjo Tuđman isto u svojim, možete naći na YouTube-u snimku, gdje on govori o problemu da je steklištvo problem pravaštva. A to je srce i srčika pravaštva. Jer to je taj naš moral, to je to naše čvrsto uvjerenje da Hrvatska država može ići naprijed jedino sa kvalitetnim ljudima. Ovo što si sam rekao, ja sam i spomenuo neke od naših slavnih prečasnika, a evo i iza nas ovdje su i utemeljitelji na ovim slikama. Znači, oni su čvrsto bili uvjereni da hrvatski narod ima pravo na svoju samostalnu državu, samostalan razvoj, gospodarski, socijalni, kulturni i svekoliki drugi. Ja ću se samo nadopuniti ovako. Zanima me šta je to pravaški konzervatizam. Ali zašto? Znači, nedavno sam imao priliku s mladim ljudima pričat. Čitao sam i neke komentare na naš zadnji podcast, pa neki nas prozivaju konzervom. Ja govorim, to je to što mi jesmo konzerva. Ja govorim, konzerva jedina može zadržati hranu da se ne pokvari mjesecima, godinama, pa i 50 godina. A vi koji nemate konzervu, vi ste momci još sljedeći tjedan na smeću. Znači mi da nismo konzervativni, da nismo postojani, da nismo čvrsti, da nismo stabilni, mi bi davno nestali. Znači, zašto mijenjati nešto što je dobro? Zašto uopće raspravljati o tome, ja jesam na to, idemo napredovati i možemo, ali nećemo brisati ono što valja. Mi u cijelo vrijeme, ja gledam, bilo to autoindustrija, bilo to tehnika, bilo koje područje znanosti, danas se samo takmičimo da bude sve gore, što manje da traje, da bi se samo radilo i uopće ne bi živilo. Mene zanima šta je sad sa pravaški konzervatizmom. Kad kažemo pravaški konzervatizam, što tačno mislim? Znam da bi to trebalo biti i ovo što smo imali, i ono što smo s vremenom stekli kod drugih pravaša. Normalno imamo tu i Matoša, imamo mi tu i Krančević, imamo mi tu jako puno ljudi, mogla bi cijela emisija prvo da samo i nabrajamo.
treba reći što je konzervativizam. Ja sam to uopće objasnio. Da bi uopće mogli definirati što je to današnji pravaški konzervativizam i na čemu mi temeljimo današnju stranku prava, Hrvatsku stranku prava, onda bi trebalo prvo reći da je konzervativizam jedna ideologija koja zastupa ideju da se ne treba sve naglo mijenjati, nego ono što dolazi iz tradicije treba sačuvati, a ovo što sam također rekao, evropski konzervativizam je duboko povezan i sa evropskim moralom u prošlosti, a to je vezano za i našu vjeru. Znači kršćansku vjeru, i nije slučajno da pravaši imaju od početka geslo Bog i Hrvati. Znači, što mi to želimo na neki način konzervirati, odnosno što želimo zadržati kao vlastitu tradiciju. Sve su to točke našega identiteta koje smatramo da ne bi trebali tako olako davati na tržnicu, da nas neko pregazi, jer narod koji nema svoj identitet, koji nema svoju kulturu, koji nema svoje znamenite osobe, koji ne drži do svog jezika i koji ne razvija vlastito gospodarstvo iz onoga znanja koje je duboko ukorijenjeno u samom tom narodu, on nema nikakve budućnosti. Pa ako danas govorimo o Hrvatskoj državi, znači državi koja je nastala u vrlo teškim okolnostima Domovinskog rata, sloma komunističkog sustava koji nije bivši jugoslavenski sustav komunistički, koji sigurno nije bio dobar za hrvatski narod i nije bio ni prva ni druga Jugoslavija, je hrvatski narod osjećao kao tamnicu. Danas onda moramo gledati na hrvatsko društvo, odnosno hrvatski politički sustav na način što mi to iz svoje prošlosti prenosimo u današnje vrijeme i kako ćemo to razvijati za budućnost. I tu je niz stvari koje na društvenoj razini, političkoj razini, gospodarsko, socijalno, kulturnoj razini Hrvatska stranka prava želi da se očuvaju vrijednosti hrvatskog kulturnog i nacionalnog identiteta. Krešo, da se ne bavimo samo prošlosti, jer će nas očito samo zato i prozivati. Našim je gledateljima zanimljiva ova tema. Imali smo neki dana požar tu na zgradi Vjesnika, vidim portali su puni, ne zna se jesu zapali ili su im zapali ili se sam zapali, a narod doista ima mašte, pa kroz sarkazam vidim crtaju svakakve prizore. Sad mene zanima, jesu te stvarno zgrade u Zagrebu toliko loše? Je li stvarno zgrada za rušenje? Ja u biti funkcioniram na taj način ako nemam odgovor na neko pitanje. Ja uvijek se pitam i preispitujem kome odgovara takva situacija. A da ja ne bi bio tu prorok, pustit ćemo mjesec dana, dva, pa da vidimo koga je kupio. Nadam se da ga nije zapalio taj što ga je kupio. Ali šalu na stranu, mene zanima je su stvarno te zgrade toliko loše u Zagrebu. Mislim, opadala su stakla i prije godinu, dvije, znaš, da je bila i ružna za pogledat. Nama je u biti ona bila samo orijentir, da znamo gdje se nalazimo, a i prije smo mi nju obilazili. Upravo sad sam spomenuo i prvu i drugu Jugoslaviju.
hrvatski građanski sloj se dosta teško razvijao. Tek u drugoj polovici 19. stoljeća mi imamo prve znanstvene kulturne institucije, pa i u krajnjoj liniji tek u drugoj polovici 19. stoljeća smo dobili hrvatski jezik kao službeni da se koristi u školama. Jer prije Sabora 1861. mi praktički nismo ni znali kojim jezikom govore. Naše elite, pa tu je jako dala Hrvatska stranka prava na čelu sa Starčevićem svoj doprinos. Naše elite su se dugo borile da uopće stvorimo neke institucije, a preko toga razvijemo gospodarstvo. I onda smo došli u prvu Jugoslaviju gdje smo i monetarno, i financijski, i gospodarski bili osiromašeni. Odnosno, bolje reći, pljačkani na razne načine od velikosrpskog monarhističkog režima. Dolaskom u drugu Jugoslaviju mi imamo novu vrstu industrializacije, sustav se potpuno mijenja i razvija se jedno novo društvo u kojem dolazi i do nove urbanizacije. Ta je urbanizacija tamo negdje funkcionirala do 80-ih godina, već početkom 90-ih godina i industrializacija i urbanizacija polako doživljavaju svoj krah i zbog financijskih dubioza u kojoj je druga jugoslavenska država upala. Znači, i mi smo onda doživjeli ovu treću takozvanu modernizaciju. U razgovoru s jednim mojim kolegom nedavno, on je upravo dao u svojoj knjizi tezu o 3 hrvatske modernizacije, jel? Ja sam njemu rekao, dragi profesore, ali ja mislim da ova treća hrvatska modernizacija koja počinje 90. godina je modernizacija bez modernizacije. Zašto to govorim? Zato što smo mi praktički doživjeli deindustrializaciju. A kad govorimo da smo doživjeli deindustrializaciju, to se jako odnosi i na naša urbana područja. Urbana područja bez industrije ne mogu apsolutno funkcionirati. Ako su ove zgrade građene 80-ih, 70-ih i 80-ih godina, one su u to vrijeme bile modernistički vrlo dobro građene. Ali protokom vremena u ovom našem društvu u kojem mi danas živimo, mi jednostavno masu tih bilo privrednih objekata, a bilo poslovnih, kao što je iz grada Vjesnika jedan poslovni objekt, smo dopustili da ih zub vremena polako uništi. Je li to pitanje, čak i ovo što si dobro primijetio, je li to pitanje da je neko u ovoj našoj modelu privatizacije i pretvorbe odlučio obezvrijediti nekretninu, pa onda jeftino doći do zemljišta kako bi napravio sebi novi kapital, ili je to pitanje upravo ovo što u Zagrebu možemo vidjeti na niz mjesta, jer Zagreb je zapušteni grad.
Evo, ja ću uzeti primjer samo jednog objekta. Imate kulturni centar Dubrava u središtu Dubrave, gdje je pola zgrade, znači to je isto zgrada iz 80. godina, gdje je pola zgrade u funkciji, pola zgrade i dan danas nije uopće privedeno svrsi. Evo još jedan primjer koji je povezan i sa ovom čak migrantskom krizom koja se događa ne samo u Europi nego i kod nas. To je Parominska ulica. Znači, zgrada Zagrebačke banke, koja je također kulturno dobro, neko je i Vjesnikovu zgradu nedavno proglasio kulturnim dobrom i modernom arhitekturom. Ako je to kulturno dobro, onda je to trebala država štititi. Ali, grad Zagreb nije samo središte hrvatske državne političke vlasti. On je jedinica lokalne uprave i samouprave. On ima svoju gradsku upravu koja također mora skrbiti o urbanoj jezgri grada Zagreba. I ako uzmemo, znači, Parovni, koji je, to je trokut, gradsko poglavarstvo u kojem stoluje naš današnji gradonačelnik, preko puta je dvorana Lisinski, a tu je bila i Zagrebačka banka koja je jedna arhitektonska cjelina. I ako ove dve zgrade ostaju, zašto je srušena Zagrebačka banka, a nije privedena nekoj drugoj svrsi, a u isto vrijeme u neracionalnom trošenju novca, bilo sa državne, bilo sa lokalne razine, mi imamo niz ministarstava, uprava, gradskih ureda koji su u najmu u privatnim zgradama. To je nerealno trošenje novca građana grada Zagreba, ali i poreznih obveznika Republike Hrvatske. Ali Krešo, što se tiče održavanja samog starog dijela grada, ima i jedna specifičnost kod nas Hrvata. Ja bih volio da to nije istina i znam da će me prozvati zbog ovoga što sam moram reći, a problem su imovinsko-pravni odnosi. Mi znamo da vlasnici u centru grada nisu vlasnici, kako drugi ime da ih nazovem, ako su došli u tuđe stanove, pobili ljude u tim stanovima, pločice nisu promijenili 50 godina, fasada opada, normalno da opada jer to je tuđe, to je općinsko. Ja se sjećam kod dijete kad bi gleda gdje je šuma velika, gdje je šuma mala, pa tamo gdje je privatno vlasništvo grane su 20 metara, a tamo gdje je općinsko valjda sječu i svake godine. To se nama dešava sad ovdje u gradu, znači svi prošućuju, ne možeš ti nešto renovirati ako to se ne zna ko je vlasnik. A mi jednostavno, zbog politike trenutne kakva se nalazi, znamo da su to njihovi, da su to njihova djeca i unuci i sad opravljati nešto tuđe rano nemoguće. Na kraju krajeva gledajući te kredite, ko će vama sad da kredit, vi ste u tuđoj kući i dižete kredit. Na kraju krajeva ti su ljudi živjeli u tuđim stanovima, a pravili vikendice po Viru. Znači, puno mi istine znamo, ali ne smijemo pričati o njoj. Ali daj da se još dotaknemo jedne teme. Znači, ja se samo kratko vratim na onaj konzervatizam. Znači, je li moguće da su zgrade od Austro-Ugarske bolje napravljene, znači, nego sad ove koji su, što bi ja rekao, partizani pravili, znam da nisu imali cementa, sve razumijem, možda i nisu znali šta je cement, ali da je Austro-Ugarska, znači ono konzervativna, radila prije 100, 200, 300 godina, bolje objekte. Što se tiče ljepote, tu nećemo pričati. Sva komunistička ljepota se svodi na trokut i četverokut, znači nema tu ni krugova, nema tu nikakve izvedbe, njihova je duša bila takva kakva je. A ajde da se sad vratimo malo i na ove migrante. Ulazimo u to mirno balkansko vrijeme kad su naši ljudi računali da će sa djecom prošetati malo po trgu, srest prijatelje, obitelj, poznanike, pozdravi se, popriča se, otići do katedrale. A on sve prestat lagat. Kad dođe sam na trg, to nema ni 10% Hrvata. Nisam ni rasista, ni nacista, ni bilo što. I ja sam hodao po tuđoj zemlji trbuhom za kruhom, ali
Mi smo za godinu dana, dvije izgubili Hrvatsku. Ti ljudi koji gore šetaju, ne, oni ne šetaju, što je najgore, ja gledam ispod kralja Tomislava, oni leže na ledu. Ja ne mogu, ja u svojoj njivi ne bi legao. Oni na trgu leže, nisu još počeli šatore razapinjati, nisu počeli ložiti vatru, to će vjerovatno dogodine nakon zaladi, jer stvarno Zagreb postao nesiguran grad. Mislim, većinu, evo Njemačka je još gora. Neki dan sam se vratio iz Budimpešte, nema ni tamo Mađara. Svi smo u jednoj velikoj krizi. Ja sam recimo zagovornik da je početak svake krize moralna kriza. Moral je temelj svega. Kad temelj kao moral nestane, sve se urušava. Šta misliš ti, koliko smo mi doista sigurni, ja sam sretan, moja su djeca malo veća, ali sad poći sa malom djecom šeta po gradu, moraš ga držati za ruku. Pa iz ove tvoje priče upravo nastavno na ono što sam ranije spomenuo, upravo Paromlinsku i Zagrebačku banku, ne znam koliko se naši gledatelji, a i ti osobno sjećaš medijskih natpisa u početku migrantske krize. Kada je došao veliki val migranata u Zagreb, normalno da nisu mogli biti svi smješteni u određenim smještajima. To su ilegalne migracije, to nisu legalne migracije bile i Zagreb je kao i drugi europski gradovi bio zahvaćen tim migracijama. I upravo u Paromlinskoj ulici, u starom Paromlinu, odnosno u Zagrebačkoj banci, tamo je čak još bilo i vode u cijevima, tako da su se oni mogli možda tamo i oprat, nastanili su se upravo ti ilegalni migranti. I često su tada bili viđeni oko kolodvora, željezničkog kolodvora i jednostavno s vremenom to je bilo zatrpano smećem. Te zgrade vidjelo se da oni tamo borave. I kad su mediji otvorili pitanje gdje to borave ilegalni migranti i kad su naznačili da su upravo u staroj Zagrebačkoj banci, u tom ruševnom objektu, ali dovoljno čvrstom izgrađenom još u doba komunizma, da se on mogao obnoviti i dati mu jednu možda i bolju funkciju nego što će sada biti trgovački centar i podzemna garaža. Znači, odjednom je donesena odluka da se Paromlin, znači, ruši i odjednom se i našao investitor koji će graditi novi poslovni objekat. Još ćemo se kratko vratiti na migrante. Znači, 9 godina sam osobno boravio u Njemačkoj. Duboko sam bio svjestan da sam stranac. Cijelo to vrijeme sam se pokušavao što više prilagoditi o njemačkom narodu, učiti što više taj njihov jezik. Kod nas je sve obrnuto. Meni je bilo nezamislivo da vidim u Njemačkoj da u pekarni radi neko, a da ne zna njemački, da vozi taksi, da ne zna njemački. Ti sad dođi u bilo koji kafić, on ne priča hrvatski. Pa dobro, zar smo mi najveće budale na svijetu? Kako je moguće da se na jednome uslužnom mjestu, gdje ti je nužno pričat više nego raditi, pojavi neko ko ne poznaje hrvatski jezik i ja bi sad trebao u mojoj domovini engleski pričak, a naručim kod kruva, jer to ludost. Mislim, to nigdje vjerovatno nema na svijetu nego kod nas. Ja ću od svih emigranata napraviti samo razliku jednu prema Filipincima. S kim sam ko priča, svi su ih hvala. Možda je to razlog što je to najveća katolička zemlja na svijetu. Možda je to razlog, ipak ta vjera, nije to samo vjera, to je i kultura, to je način promišljanja, razmišljanja, ponašanja, jako uljudno. Jako. A ovo drugo,
A ja, ne znam, ja bi gradonačelniku Zagreba savjetovao po trgu da stavi one poljske WC-ove svako malo da ne mokre po busarima. Pa to nije normalno. Pa to, u šumi se to tako ne radi. I on se ne stide. Sad neću govoriti ružnije stvari što sam vidio, ne znam šta će biti. Ajde da se malo dotaknemo i ove folk ideologije. Opet kažem, hvala ti Bože, pa su moja djeca naresla. Ali se sjećam da sam prije par godina ima i više volontira protiv Istanbulske. Svi su tada tvrdili, ma daj, to nema veze, nije to tako opasno. U biti, to je bila podloga za ovo danas što se nama dešava. Što je najgore, ta struktura ljudi je došla na vlast u Zagreb. Šta će biti sa nama ako se predamo, ovo će biti Bože sačuvaj. Vi morate znati, recimo, da jedno dijete od 7 godina još ne raspoznaje spol. Ovo što se danas dešava u Njemačkoj, ja se samo plašim da će sutra već biti kod nas. Tako maloj djeci, kad vi nametnute nešto što nije normalno, ono će, kad nareste, imati strašni mentalni posljedica. Pitanje je hoće li uopće izrast zdrava čovjeka. Znači, ja se kladim da se malo dijete uopće ne pita, ne razmišlja o spolu, njom je da se jede, da se igra, da mu bude toplo, da mu bude udobno. Na kraju krajeva, ja se ne sjećam da je meni neko rekao da sam muško. Ja sam se tako osjećao. Znači, zar treba meni neko reći tko sam ja? Kako ti gledaš na to? Ovo je jako puno pitanja, odnosno, ne znam što bi prije počeo. Možda samo prvo da malo još kažem da kad govorimo o migrantskoj krizi koja je nastala 2015. upravo sa pozivanjem njemačke predsjednice, tadašnje premijerke Angele Merkel, da slobodno mogu doći u Njemačku i da će ih Njemačka primiti. Njemačka je tada, kao i sve europske zemlje, pa u krajnjoj liniji Hrvatska, već desetljećima imamo demografski pad stanovništva. I potreba za radnom snagom, kapital ne poznaje granice, ne poznaje ljude, ne poznaje rase i nacije i on je trebao novu radnu snagu. Kao što su naši ljudi išli u Njemačku, ali su se trudili vrlo brzo naučiti njemački, tako i kapital u Hrvatskoj također treba radnu snagu. Nažalost, mi smo poslije Domovinskog rata izgubili jako puno stanovništva, ne samo izravne ratne žrtve, nego je još veće bilo iseljavanje, a od ulaska Hrvatske u Europsku uniju to se iseljavanje još i ubrzalo. Manjak radne snage se morao nadoknaditi. Jednim dijelom naše gospodarstvo samo pritišće i traži strane radnike, ali to je sad opet nezrelost države, da tako kažem. Kad kažem nezrelost države, ovo što si spomenio, u Njemačkoj ne možeš ni jedan posao dobiti, svi mi imamo nekoga u inozemstvu, pa i u toj Njemačkoj, bilo da se radi o medicinskom osoblju, bilo da se radi o našim radnicima, inženjerima ili bilo koje struke, kogod dođe na određeni posao, pa evo i taksisti su i kod nas najbolji primjer, u Njemačkoj ne može biti taksist koji ne poznaje njemački jezik. On jednostavno mora dokazati da on poznaje njemački jezik barem A2, u medicinskoj struci također A2, ne može bez A2 ili B1 razine njemačkog jezika, on ne može raditi. Nezrelost države se potvrđuje s tim da mi nismo uopće bili spremni, a primali smo
strane radnike. Znači, mi nismo imali zakonodavstvo pripremljeno, niti ljude koji bi mogli prihvatiti određeni kontingent radnika koji nama treba. Nismo gledali koje su oni struke, neselektivno smo primali, a onda dobijamo i sve ove posljedice. Jedna od posljedica u gradu Zagrebu je i to da čak i u tramvaju se stanice govore na engleskom jeziku, što je podcjenjivanje vlastitog jezika. A šta ako je ovo zamjena radnika, zamjena stanovništva? Šta ako iza ovoga stoji nešto puno ružnije, puno teže, što se mi nećemo lako toga riješiti, jer ti ljudi ne misle, znači, ići kući, oni misle to ostati, oni već planiraju kako će tu stvoriti neku novu budućnost. S druge strane, ja se kladim da Nepalci do nazad 5 godina nisu znali gdje je Hrvatska. Znači, nigdje je neko planski doveo, nigdje je neko ciljano doveo. Spomenut ću jednu stvar koju možda isto naši slušatelji i gledatelji možda su vidjeli u medijima. 2016. godine upravo je Angela Merkel, koju često u javnosti govore da je ona jedan od velikih krivaca današnje migrantske krize u Europi, ali ona je vrlo brzo, a to je zrela demokracija i društvo koje ipak razmišlja, kao što je njemačko društvo, ona je sazvala jednu veliku konferenciju i tamo je stavila pored sebe i hrvatske iseljenike. I rekla je ovako: politika useljavanja se pokazala već 2016. Da taka stihijska politika je potpuno pogrešna. I mora se krenuti na model integracije. Pitanje je koga se integrira, kako se integrira, jer što je Njemačka država napravila? Ona je napravila odmah statistiku i pokazala je da iz velikog dijela Azije i Afrike, odakle dolazi najveći migrantski valovi, ti ljudi dolaze na socijalnu pomoć u Njemačkoj, da oni nemaju struke, da oni ne mogu raditi neke odgovorne poslove, ne poznaju jezik, ne žele se integrirati i rekla je, ugledajte se na primjer upravo Hrvata u Njemačkoj, koji samo 1% manje od Njemaca su na burzi rada. Znači, Hrvati se narod, evropski narod, imamo zajedničku uljudbu, imamo zajedničke kulturne elemente sa drugim Evropljanima. Tu je pitanje i ovo što si spomenio i naše zajedničke kršćanske baštine, i mi se vrlo brzo integriramo u društva dolaska. Je li to švedsko društvo, je li to francusko, talijansko, njemačko, tu pokazujemo da smo sposobni u organiziranom društvu dati i odlične rezultate, a i cijene nas naši domaćini iz zemalja primateljica. Krešno, ja se sa svim slažem s tim. Ja po prirodi nisam kockar i volim da su sve karte na stolu, ali ovdje u Njemačkoj nisu baš sve karte na stolu. Znači, ja sam bio u situaciji, pričao sa ljudima iz užih krugova političkih prije nekih 10-ak godina, i tada su oni mene rekli da 2035. će Njemačka do tada treba 3 milijuna radnika strani. A pošto sam ja bio tada poduzetnik u Njemačkoj, ja me pitam, dobro, nije mi jasno, pa vi imate 3,5 milijuna Njemaca na birovu rada. Zašto će vama 3 milijuna novih radnika kad vi nemate posla ni za svoje radnike? Jer vi stvarno očekujete neki veliki industrijski boom i stvarno će vam toliko radnika. Znaš koji je odgovor bio?
oni imaju sistem međugeneracijske solidarnosti za mirovinski fond. Taj mirovinski fond je u tom trenutku, taj njihov FAO bio minus od 14 milijardi, to su ogromne novce. I oni su shvatili, znači, oni nemaju posao za te radnike, ali je matematika, čisti algoritam, izračuna. Ako oni ne budu svježije krvi u obliku radnika, do 35 imali još 3 miliona, oni neće imati svoje mirovine. Jer u biti mirovinu koju su oni platili ne ide njima, već onima koji sad su u mirovini. Nažalost i mi imamo takav sustav. Mene zanima jedna druga stvar, je li ima šanse da se naši vrate nazad? Znači, to je moja želja. Želje su uvijek puste, neke se ostvare, neke se ostvare, znači nešto se sanja, nešto se dosanja. A činjenica je da smo mi najkvalitetnije ljude poslali vani, oni su probrali šta će otići vani, znači nije to baš išlo stihijski. Sad, kako nagovarat naše da se vrate, da im kažemo i ovdje je zemlja rodna i nebo toplo i ovdje vam je dobro živjeti. Gledaj, neki su otišli zbog politike, znači Hrvati uvijek jedan dio odlazi zbog politike. Na kraju, još jednu stvar te moram pitati, ali daj mi samo reci, šta misliš, jel ima šanse da i nekako nagovorim? Pa jedno po jedno. Ja sad imam spoznaju da recimo naši ljudi iz Australije koja su druga, treća generacija Hrvata ne mogu dobiti hrvatsku putovnicu. Pa šta radi ta hrvatska država protiv ljudi? Znači, umjesto ih zagrli, da ih dočeka, da imamo ministarstvo koje će se brinuti o njima, ne, oni njima ni putovnicu ne daju. Pa nije moguće da oni smatraju sve Hrvate van granice da su ustaše. Znači, niko se ne smije vratiti nazad. Svi su opasni, znači, ako se vrate, bit će problema. Na kraju krajeva, realno govoreći, desnica je otišla, zato mi gubimo izbore. Ostali su ovi niti rade, niti znaju raditi, niti hoće raditi, niti mogu raditi. Znači, ne bih htio ulaziti da sad ja pravim određene stereotipe prema bilo kojoj skupini ili političkom drugačijem razmišljanju, ali reću ovako. Ono što sam malo prije i spomenuo, znači u sređenim društvenim državama sa jasnim političkim, ajmo reći, planiranjem, može se odlučiti, unaprijed odlučiti koje politike, i to u pluralu, ne politika, nego politike, koje politike treba provesti. Za povratak hrvatskog iseljeništva treba prilagoditi prvo niz zakona, a ovo što si spomenio za hrvatske iseljenike u Australiji, da nisu dobijali putovnice, pa nisu dobijali ni naši ljudi iz bližeg okruženja, iz zemalja koji su bili u ratu sa Hrvatskom u Domovinskom ratu. Znači, imate Hrvata u Vojvodini, imate Hrvata u Crnoj Gori i sam bio sa takvim ljudima koji su mi se žalili da nemaju hrvatske putovnice. Pa imate hrvatskih branitelja, recimo Albanaca, koji su bili, znači, u obrambenom Hrvatskom Domovinskom ratu, pa nisu dobili putovnice, oni su nam puno bliži nego neki iz nekih dalekih zemalja i dobrodošli su radnici kod nas. Što znači treba učiniti da se hrvatsko iseljeništvo počinje vraćati? Mehaničkim putem to neće se moći napraviti. Mi možemo, znači, raditi na preduvjetima. To su zakoni, uredbe i rješavanje prepreka za njihov povratak. Ali dok god gospodarstvo, dok god u Hrvatskoj su ideološki sukobi, dok god u Hrvatskoj se pojedinci, a ja ću reći ovdje otvoreno, Hrvatska stranka prava stigmatizira da radi
protiv Hrvatske države ako se bori za hrvatske nacionalne interese i ako želi jačati Hrvatsku državu, naši iseljenici jednostavno neće imati tu sigurnost. Nije čak nekad pitanje ni novac, nego je pitanje je li Hrvatska funkcionira kao pravna država, je li je ona jednaka prema svim građanima, ne smije biti privilegiranih i da pozicije uzima se po političkoj podobnosti, a ne po stručnosti i znanju, dok god to mi kao društvo ne riješimo, neće biti, ja sam skeptičan za neko veliki povratak Hrvata izvan Hrvatske, iako se s tom temom već preko 20 godina i znanstveno bavim. Reću samo jednu stvar na kraju. 2023. sam proveo i osobno sam proveo jedno istraživanje na području Vukovarsko-srijemske županije i Bosanske Posavine u srednjim školama. Ciljana grupa su mi bili srednjoškolci 3. i 4. razred. I ispitivao sam stavove što oni misle hoće li ostati na svojoj rodnoj grudi ili će otići. Vjerujte mi, većina srednjoškolaca to su oni koji bi trebali, koji su evo sada u sustavu rada, jer je to 2023. sad je 2025. Znači, oni su već tada odlučili većina njih da se isele. U teškoj situaciji u kojoj upravo se nalazi Slavonija, poslije rata, ratnih razaranja, nama je još veći problem sada iseljavanje. A iseljavanje je jednostavno produkt svih događaja od Domovinskog rata do danas, ali prije svega gubitak radnih mjesta i nebriga za hrvatsko selo i poljoprivredu. Krešo, bližimo se samom kraju, ali ima i jedan teret mene na duši kad mi govorimo stalo iseljeništvo, izbjeglice, emigranti. Ali dobro, i mi smo emigranti, i mi smo iseljeni. Zar mi Hrvati nismo iseljeni iz naših pravaškog doma? Znači, mi u našoj domovini nismo u našem domu. A mislim, mi koji smo se za dom borili, mi nismo ni taj dom sačuvali kao domovinu. Žalosno, tužno. Dokle će to tako trajati? Hoće li biti i za političke korektnosti da neko kaže pa to je njihovo. Pa to je hrvatski puk, ko on milostinju kupija da bi ocu domovine kuću napravio. I mi sad znači smo u tuđim prostorima, ko zadnja bijeda, ko zadnja sirotinja, kakva je tu pravda? Nikakva. Znači, mi bar moramo se osjećati s onima iz Australije, s onima iz Njemačke, jer i mi smo protjerani iz vlastitog doma. Koliko će to dugo trajati, hoće li se ikada neko sjetiti reći to stvarno nije pošteno. Ja bi mogao... A s tim ćemo završiti emisiju, ali ja ne mogu da ne reknem da smo mi u izbjeglištu. Dobro pitanje i ako promišljamo i o našem današnjem podstanarstvu, da tako kažem, naši ljudi koji su otišli trbuhom za kruhom u pečalbu, mi možemo reći kao pravaši da smo 3 puta bili u od Eugena Kvaternika na ovamo, 3 puta bili u političkom iseljeništvu. I opet smo se iz tog političkog iseljeništva vraćali, ali nikad nije se dogodilo da pravaši nisu imali
neki svoj dom. Taj dom koji su, evo to je isto što je temelj identiteta pravaštva, upravo ta skromnost i odricanje od svega materijalnog. Kod našeg Ante Starčevića on je živio u dvije male skromne podstanarske sobice. I onda su pravaši ne u Crvenoj Rijeci, nego u Pravaškoj Rijeci na sastanku ovoga sve pravaši iz svih hrvatskih zemalja od Dalmacije, Slavonije, ovdje Zagorja, Istre, Bosne i Hercegovine odlučili su upravo zbog tog njegovog skromnoga ponašanja, a rada isključivo upornog za hrvatski narod, odlučili su mu se odužiti tako što su izgradili taj velebni hrvatski dom. I skupili su vrlo brzo toliko sredstava da su mađarske vlasti njima i zabranile daljnje donacije. Što se dogodilo? Da su im pustili, oni bi možda još 3 puta više, oni bi možda cijeli kvart Starčeviću napravili od zgrada, ali Starčević je uselio i tu je po dokumentima koji su javno dostupni, znači dokumenti su poznati, to nije bio samo njegov osobni dom, nego je to bio i dom Hrvatske stranke prava, odnosno svih pravaških organizacija. Nažalost, u Drugom svjetskom ratu, a pogotovo poslije Drugog svjetskog rata, ta pravaška imovina zabranom rada Hrvatske stranke prava, odnosno pretvaranjem u neke druge organizacije, a poslije rata, Drugog svjetskog rata u komunističkoj Jugoslaviji potpuno ukidanje rada Hrvatske stranke prava, je otuđena, ona je nacionalizirana, postoji zakon o denacionalizaciji, ali ta imovina nikad nije vraćena pravnim sljednicima, a jedan od pravnih sljednika je zasigurno i prvi pravni sljednik od obnove Hrvatska stranka prava. Krešo, hvala ti na gostovanju, moramo ovu emisiju privesti kraju. Evo, na kraju smo ipak došli do jednog zaključka da je razlika između Hrvatske stranke prava i ostalih političkih frakcija u Hrvatskoj, što su svi ostali uselili u tuđe stanove, a mi se ne moramo vratiti u svoje. Poštovani gledatelji, gledali ste još jednu emisiju podcasta Hrvatske stranke prava. Biće i komentara, ja se samo nadam da ćete prije nego nešto napišete, razmislite što pišete, jer mi ovo ne radimo da bi se obogatili, nemamo mi neki ni veliki potreba, nama je ovo samo križ da iznesemo Hrvatsku, ajmo reći, u malo boljem smjeru, da je ostavimo našoj djeci bolju nego smo je mi dočekali. Sad pogledaj sa visine, oče domovine, pravaška se krila nose, zim se